U okviru proslave Svetog Martina, zaštitnika grada Malog Lošinja, jučer je održana svečana sjednica na kojoj su uručena priznanja i nagrade najistaknutijim građanima. No za promjenu i Lošinjani su pripremili dar za grad. U Palači Frici malološinski gradonačelnik Gari Cappelli dodijelio je javna priznanja osobama i društvima koji su svojim radom promicali ugled grada. Nagrada za životno djelo otišla je u ruke Bernarda Balona, koji je svojim akcijama dao doprinos kulturnom i povijesnom nasljeđu. Nagradu nisam očekivao, uvijek sam radio bez računa, za opće dobro, uvijek bez naknade i sad mi je to jako drago. Priznanje i povelje grada uručene su Udruženju obrtnika Cresa i Lošinja, osnovnoj školi Mario Martinolić, Društvu Naša djeca, prosvjetnim djelatnicima i učenicima te časnoj sestri Anđi Julijani Majić, jedinoj stalnoj zdravstvenoj djelatnici koja s pravom nosi epitet Dobri duh Suska. To je za mene veliko iznenađenje. To nisam nikad niti promislila ni u snu da će se ovo nešto desiti ovako. Na pročelju zgrade gradske uprave postavljena je plaketa Srebrnog cvijeta Europe, prestižne europske nagrade koja je ove godine pripala gradu Malom Lošinju. To je za budućnost veliki ulog, jer sigurno da možemo ostvariti još velikih projekata. Srebrni cvijet Europe nam je evo dao mala ulaznica za europski svijet. No i građani su nagradili grad. Članovi Centra za zdravo odrastanje, Idem i ja, Lošinju su poklonili umjetničku klupu koja je svoje mjesto našla iza pošte.